da se vratimo na COVID potvrde, ali ne bih govorio o samim COVID potvrdama kao COVID potvrdama, nego fenomenu raslojavanja društva, odnosno podjele velikom. Pričali smo o tome i privatno. Mislim, ovdje smo emisiju, by the way, planirali jedno mjesec dana sigurno, ali tako? Tako da u međuvremenu su COVID potvrde nastale i evo, dali nam odličan šlagvord za nastavak razgovora. Mislim da je tu veći problem od samog problema COVID-a i mislim da ova podjela je dublja i bitnija i veća od same pandemije. I čitao sam i slušao mnoge današnje mislioce koje cijenim, koje se slažu, koje vide tu veliku opasnost i misle da ovo sama razdor društva zapravo puno ozbiljniji problem nego COVID koji ćemo riješiti, ali ovaj drugi dio nećemo. Moje osobno razmišljanje kada sam pogledao čuda toga, pročitao čuda toga, mislim da je ovdje na snazi, odnosno u pitanju, istinski sukob dva različite vrste ljudi koji jedni funkcioniraju na nekom unitarizmu, drugi na individualizmu. I dok smo, jedni smatraju da u ovakvim situacijama pojedinac nije sposoban sam donositi najbolje odluke za sebe i treba prepustiti nekakav svoj suverenitet društvu, kolektivizmu, kolektivu. Drugi misle, nemaju povjerenja. Ne da nemaju povjerenja, imaju najviše povjerenja u sebe i svoje prosude i vjeruju da su oni ti koji trebaju za sebe donositi najbolje odluke. Kada tu damo nekakav aspekt i element zdravlja i egzistencije, onda dolazimo do ovakve užarene atmosfere. Ono što vidim da je ovo jedna nova podjela u društvu, kakvu nismo imali do sad, može se iščitati iz nekakve strukture ljudi koja je bila na ovom prosvjedu. Znači, ti si tamo imao do ekstrem ljevičara, ljevičara, desničara, centrista, pa do ekstremnih desničara, normalnih desničara, ovih onih vjernika, nevjernika. Da, da, upravo znači, tako. Potpuno drugo. Znači, ona prikaz iz medija je potpuno krivi. Tamo su bili razno razni ljudi. Znači, praktički iz svakog segmenta društva koje poznam. I to mi da pravo za zamisliti da se radi o novoj podjeli koja nije vezana uz dosadašnje ideologije. I ono što je najbitnije, sorry, malo sam uzeo više vremena, ali o tom sam promišljao, zašto je tako usijana atmosfera? Ovo je prva nekakva podjela koja se tiče sadašnjeg vremena i odluka koje utječu sada, na naš život, baš sada. Nije uvjetovana stvarima iz prošlosti, znaš kako uvijek kažu podjele, ustaše, četnici, pa, ovi, oni. A evo, sad imamo točno podjelu koja je stvarna, napokon, ono, ja se s tom ne slažem ili se ti sa mnom ne slažeš i to je problem jer imamo svi problem. Ljudi su uznemireni samim time što nemaju uporišta na koje su navikli. Dakle, razgovarao sam s nekim vjernicima o podjelama unutar crkve koje se događaju po pitanju cijepljenja ili tretiranja COVID potvrda i slično. I morao sam šaljivo poentirati da više nema onih jasnih podjela koje su prije postojali, odnosno više nema ono antikristi i masoni, komunisti, ovi oni. Dakle, znamo tko je s ove strane, znamo tko je s one strane, svrstamo se i udobno je. I bez tog uporišta u tom novom zrakopraznom prostoru, novim podjelama koje presjecaju sve društvene skupine, dakle tamo je bilo, kao što si rekao, i liberala, i ljevičara, i desničara, i pripadnika alternativnih duhovnih strujanja, i ekstremista, što smo vidjeli svačega. I katolika, i paravojnih postrojbi, i obitelji s malom djecom u kolicima. Dakle, u svemu tome, mnogi kojima je nerijetko nezgodno živjeti izvan nekog kolektivnog imaginarnog kruga istomišljenika, imaju potrebu svrstati se možda i oštrije nego što bi za njih bilo dobro. Tako da ovo je situacija gdje se stare spone razbijaju, nove se izgrađuju. Neki naši dojučerašnji neistomišljenici postali su odjednom preko noći istomišljenici i to je jedna društveno-psihotična situacija koja na mnogima ostavlja danak u vidu pretjerane uznemirenosti, što je na posljedku sasvim razumljivo, jer krizno razdoblje koje živimo nismo vidjeli prethodnih 100 godina od španjolske gripe, pri čemu je ovo doba pomaknutije od tadašnjeg. Puno tada je prijetnja bila jasnija i odgovor na nju također očekivaniji. A danas s jedne strane imamo prijetnju koja je postojeća, ali uvelike potencirana, medijski, politički preuveličana. I s druge strane imamo rješenja koja kao da su ispala, to jest bez kao da, nego su nedvojbeno ispala, iz unaprijed pripremljenih priručnika koje kakvih skupina političkih i nadpolitičkih, ekonomskih, korporativnih koji žele prigrabiti moć u društvu. I sada ovu situaciju
za koju uopće ne kažem da je nužno plod njihove volje, nego možda i slučajnosti, dakle poimaju kao jedno igralište u kojem se oni odjednom žele snaći, promijeniti vrijednosti, svoju poziciju u svemu i nametnuti nove oblike života, pri čemu se počesto ugledamo na kinu. Meni je bilo vrlo zanimljivo spoznati da se od pojedinca običnog danas tražilo neke dijametralno suprotne stvari samo u ovih godinu i pol dana. I naravno da to uvjetuje izgubljenost. Dakle, od čovjeka se tražilo na samom početku pandemije kada je bio lockdown, tražilo se da bude samodostatan. Dakle, kao da nije član društva, kao da ne vrijedi ona Aristotelova definicija čovjeka kao bića zajednice koji, dakle, svoje čovjekovanje ostvaruje tek u zajednici, nego kao da je svatko dovoljan i može postojati izdvojen iz društva, sam zatvoren u svojoj kući. S druge strane, danas smo u potpuno suprotnoj krajnosti. Danas smo svedeni na mravinjak u kojem se želi da se svaki član mravinjaka podvrgne cijepljenju jer smo si zacrtali to kao cilj i mislimo da će nas to kolektivno izbaviti. Dakle, od posvemašnjeg negiranja čovjekove društvenosti do pretvaranja čovjeka u predruštveno biće, bez individualnosti. Dakle, u tim ekstremima vrlo je lako zaglibiti i izgubiti se. A ovo što sam spomenuo Kinu, mislio sam na činjenicu da smo i taj raniji slučaj, dakle lockdown, i sadašnji COVID potvrde zapravo preuzeli iz kineske digitalne distopije. Dakle, način na koji su oni kao zemlja u kojoj je prvo prepoznat koronavirus, prvo kroz medijsku kampanju, o tome je u zanimljivim člancima i u knjizi koja je ili nedavno izašla ili će tek izaći, pisao Michael Senger, dakle, koji su prvo preuveličali opasnost od koronavirusa kroz izravnu propagandu. Dakle, svi se sjećamo... Dakle, ljudi padaju na ulici. Ljudi koji padaju na ulici i slično. Dakle, to su doslovce režirane snimke kojima je svrha bila pobuditi paniku u cijelome svijetu. Dakle, prvo su stvorili preuveličanu paniku, a onda su svoje rješenje, dakle svoje totalitarno rješenje, lockdown, dakle samo malo manje ublaženu verziju logora, kakve također primjenjuju u Kini. Ali u Australiji. Ali sada i negdje drugdje. Ali u slučaju lockdowna je logor outsourcan u dom svakoga od nas. Dakle, onda su to željeli prikazati također kroz propagandu krivotvorenja brojeva oboljenih kao rješenje spasonosnije nego što jest. Dakle, izbili su virus iz njegovih stvarnih okvira. Mislim da je ključno svesti ga u njegove prave okvire, prikazavši ga prvo kao nešto što je opasnije nego što jest i zatim kao nešto što je lako riješiti, a zapravo, premda je opasan, nije toliko opasan i premda se može riješiti, nije dobro rješavati na takav način ako želimo očuvati minimalni društveni konsenzus. I u svemu tome mi smo pošli od kopiranja lockdowna i outsourcanja logora u naše domove do repliciranja njihovog sustava kontrole svakog građanina kroz danas omogućene nadzorne metode digitalnog doba i njihov sustav društvenog kredita uveden prije nekoliko godina koji radi doslovce isto što i COVID potvrda, onemogućava i omogućava kretanje ovisno o tome je li građanin poslušan ili nije poslušan režimu. Vidio sam koliko zagađuje okoliš, to sam gledao već davno. Ima prije, mnogih, ali tu ima ideoloških. Dakle, ako, ne znam, rješava internetske kvizove o govorima velikoga vođe, onda također dobiva bodove i slično. I to su, dakle, kao izvozni proizvod uveli u zapadna društva. I eto, sada živimo u tom stanju kopiranih kineskih metoda iz njihove diktature.